idu miš i slon cestom i kaže miš kako se sve trese kad ja i ti prolazimo. To kaže miš, slon. To da možemo razumjeti ovu riječ koja je već u proroka Izaije, a citira je Ivan, preteča Isusov, koja govori o, može se čitati na dva načina, ali u kontekstu nije glas da viče u pustinji, nego glas viče. Jedan glas viče, poravnajte u pustinji stazu. Prolazimo mi, miševi, i on, slon, ispred nas. Sve, mi, što se tiče nas, ne možemo to proći, ali pošto je on ispred nas, ova riječ ne znači da on nama dolazi, a mi moramo sada, kako se nekad čuje ta riječ, mi moramo sad nešto pripraviti, mi moramo, ne znam, sada se ispovijedi prije i to isto je dobro, ali ova riječ ne znači sad to, da moramo očistiti kuću jer Gospodin dolazi. Ova riječ je poziv na obraćenje i sad ćemo malo pokušati vidjeti kako je ona divna zapravo, jer ona nas ne ostavlja nas u statici i mi sad moramo nešto raditi, nego ona je poziv da krenemo za njim. A evo, da bi razumjeli gdje smo, gdje treba ići i gdje treba doći, evo, Božja riječ, Stari Zavjet, ta povijest je jako konkretna. Znači, još nismo na razini duhovnog tumačenja, da je ropstvo duhovna stvar, da je pravo ropstvo čovjeka, grijeh i tako dalje. Bog je morao postepeno se objavljivati čovjeku i sa izraelskim narodom mora konkretno raditi iz jednog ropstva u Egiptu. Poslije su došli, ova riječ zapravo govori o kontekst je babilonsko sužanjstvo. Nakon što su već imali hram, nakon što su već živjeli tamo, imali kulturu, pismo, vjeru, hram, svećenike, kralja, njihovo srce se odvratilo od Gospodina i kako je bilo u ugovoru, u savezu, Bog je uvijek rekao, a kad vam se srce, kad mi više ne budete slušali, ja ću vas predati vašim neprijateljima. I tako se dogodilo. Došli su Babilonci, pobili su koje su pobili, većinu naroda su odveli, ostala je samo sirotinja tamo na toj zemlji, koji nisu ništa, to je ona riječ, krotki će baštiniti zemlju, ali to je sad druga tema. Za puno toga je ključ u Svetom pismu i u Novom Zavjetu i onome što Isus govori, babilonsko sužanjstvo. Evo, to je jedna konkretna povijest, jedno konkretno ropstvo fizičko jednog naroda, gdje su jedan drugi narod ih je porobio. To je bio običaj u to vrijeme, kad porobiš jedan narod, odvedeš ih lijepo kući, pa ti čuvaju, imaš besplatno babysitter, imaš besplatno graditelje, imaš besplatno učitelje, neko ko ti vodi dijete u školu, neko ko ti, lijepo su ti robovi i to je to. Onda ovaj narod u babilonskom sužanstvu već desetljećima, neki su možda zaboravili Jeruzalem, onda su oni govorili, nek mi se osuši desnica, to jest neću svirat gitaru, ne mogu svirat, nek mi se jezik prilijepi za nepce, neću ni pjevat, kaže, jer mislim, jer mi je jedna tuga, iznad svih mojih radosti ima jedna tuga, to je čežnja za Jeruzalemom. Evo, onda to su, vidimo, 3 točke geografske, koje mogu tebi pomoći da mapiraš, evo, gdje si ti danas, gdje je danas tvoja duša, gdje je tvoja nutrina, jer jezik nutrine je uvijek neizreciv nekim, ne znam, govorom egzaktnim. Zašto postoji umjetnost, zašto postoje poezija, zašto postoje priče, bajke, mitovi, prispodobe, Krist koristi, da bi se izrazilo ono neizrecivo što se događa u nutrini. Evo onda ima jedna, Božja riječ danas ti daje mapu, da ti vidiš gdje si i da se možeš pomaknuti, ako nisi na dobrom mjestu, da možeš ići naprijed. Onda su 3 glavne geografska položaja. Evo, spomenuo sam već Babilon, sužanjstvo, ropstvo, to je situacija čovjekova. Ono za što je čovjek stvoren je Jeruzalem, evo, da je svoj na svome. Evo, pokušao bi to objasniti što to znači. Evo, jedna od značenja je da vlada sobom. I to je slatko. Gorko je biti u ropstvu i slatko je kad vlada. Između ta geografska položaja nalazi se ogromna pustinjetina. I čak kad bi nas ovi pustili da idemo, a to se dogodilo kad je došao jedan Kir, jedan njihov kralj, da je pustio židovski narod da se vrati, evo, obeshrabren sam, a ko će sad kroz tu pustinju, i tu sam se rodio, tu u Babilonu i sagradio kuću i snašao sam se i tako dalje. Onda su proroci došli ohrabriti narod. Evo, vidimo kako ta usporedba može nam pomoći što se događa u našoj nutrini. I onda vidi ti danas gdje si ti, ova riječ te pita, gdje si ti danas? Jesi li u Babilonu? Jesi li krenuo na put prema
Jeruzalemu, ili si se asimilirao u Babilonu i to je to, živiš, ili si već u pustinji, ide Bog za tobom, vidiš kako miče prepreke, kako si na putu, kako te Bog maknuo iz tvoje statike gdje samo čekaš smrt i to je to. I vidiš da nije svejedno kako živiš, boriš se, to je znak da jedan čovjek hoda prema Jeruzalemu je kajanje, da postoji čovjek koji je zaspao u Jeruzalemu, u Babilonu, on se navikao na sve, ništa ga više ne, samo ga uznemiruju možda tuđi grijesi, a moji me više ne uznemiruju. To je tako, to tako treba biti. Onda treba doći jedan glas istine koji mora vikati, to je veličina Ivana, to je divota koju imamo, znak u Svetom pismu, da Bog nije znao više što, toliko je bio ljut na narod, tako kaže, doslovno kaže da je Bog digao nos, tako mi ne prevodimo tako, ali kad se čita na hebrejski, Bog je digao nos. I onda kad je Bog skroz digao nos i nije mogao, onda kaže da više nije slao riječ. Onda su se oni tužili, kako više, kaže, i proroci i svećenici lutaju po zemlji i ništa ne znaju. Kako mnogi ljudi kažu, ne znam, tamo kod nas ništa, sve suhoparno, svećenik ništa ne govori, nema više ni propovjedi, nema više riječi. Ne znam, to ne ovisi samo o svećeniku, nego Bog da narodu koji hoće slušati, da neko ko govori. I meni treba svaki dan govoriti, treba se izlagati istini. Jer znamo da je, da bi malo objasnili ovo ropstvo, sužanstvo koje mi živimo, sjetimo se one Isusove riječi koja kaže: ostanite u mojoj riječi, upoznaćete istinu i istina će vas osloboditi. Sad, šta će me osloboditi? To su farizeji, kad Isus govorio o oslobođenju, oni su rekli, ma šta, nismo mi robovi. To je čovjek koji živi u laži, koji je otuđen, i zato je došao Ivan Krstitelj raskrinka to, zato je vikao, prokazivao je grijehe, nije se bojao nikoga. Kralju je govorio, su svi znali, ali svi su malo, ne talasaj, nemoj izgubiti glavu, nemoj se zamjeriti, nemojte čas zamiriti, kažu u Istri, bojimo se istine i bojimo se jedni i drugih. Onda Bog u svojoj revnoj ljubavi za nas upali ovaj oganj u srcu proroka. Sjetite se proroka Jeremija, kojim se više nije dalo uopće govoriti. Rekao je, neću govoriti više u tvoje ime, jer samo mi donosi probleme to. Žele me ubiti i bacili su ga jedan bunar, tamo je bio danima. Ali onda kaže, ali u mojim kostima bio je zapleten oganj i morao sam govoriti. Evo, to je Božja ljubav i ja zahvaljujem Bogu da danas, nakon 2000 godina, nakon Ivana Krstitelja, još uvijek u crkvi postoji, ne znam gdje je drugo, postoji ova revnost da se tebi kaže istina. Da nas se, ima neke opće istine, ne znam, koje mi ne prihvaćamo, koje nas, samo sam ti ovo reći, da ta rečenica koju Krist kaže istina će vas osloboditi, šta ona znači kad malo uđeš u nju? To znači da smo mi u ropstvu ne zato što smo prisiljeni, nego zato što to je dobrovoljno ropstvo, jer želimo biti u njemu. Ovi ljudi žele ostati u Babilonu. Ne vjeruju da tamo ima, to je život i to je to, ne znam, to je čovjek koji, ne znam, gleda pornografiju i ne želi izaći, mnogi ljudi žele izaći. Onda se počne boriti, pa nađe način, pa se ide isto. Ne, pusti, to je život, potpuno izgubio dostojanstvo, rob je, ili ne znam, neko je rob gnjeva, neko je rob tuge, evo, možemo nabrojiti onih 8 strasti. Vidiš da je to robstvo, oduzimati dostojanstvo, nisi, kažu, stari su govorili, slatko je vladati. Evo, to svi možemo razumjeti kako je slatko kad imamo neku vlast. Imaš neku vlast, onda je slatko nešto. Ali obično, kad imaš neku vlast, a svi smo grešnici pa ne radimo dobro tu vlast, onda donosimo gorčinu drugima. Onda se on bori da on dođe na vlast, pa i to svaku vlast onda ispuni gorčinom. Ali ima jedna vlast koja je sama slatkoća. Kad imaš tu vlast, nikoga ne ispunjaš gorčinom, a u tebi je slatkoća. Znate koja je to vlast? Kad imaš tu vlast, nikoga ne ispunjaš gorčinom, a u tebi je slatkoća. To je kad imaš vlast nad samim sobom. Kad imaš vlast, onda promisli koliko puta si neke ljude napunio gorčinom jer nisi vladao sobom. Od čega dolaze preljubi, onda gorčina u djeci, u ženi koja je prevarana, u mužu koji je prevaran, od toga, jer čovjek nije vladao sobom. Vladao neke emocije, požuda, bilo šta, ili srebroljublje vlada nama, ili tuga vlada s nama. Jedino kad čovjek vlada sa sobom, ne ispunja, ne znam, ponavljam više puta, jer i mene to dira i vidim da je istina, ne ispunjam druge gorčinom, a u meni dolazi jedna slatko. Puno puta Božja riječ govori o slatkoći. Krist kaže, moj aram je sladak, onda kaže Psalam
tvoje riječi su slatke nepcu mome. Neki nas smo na zornici čitali psalam koji kaže Bog je sladak. Možda to nekom se čini nerealno, ali želim reći da ovaj cilj, dvije stvari prorok mora vikati. Mora raskrinkavati grijeh, mora raskrinkavati ropstvo i govori čovjeku budal, živiš u ropstvu, probudi se, makni se s te mrtve točke. Zašto tamo sjediš u svom izmetu i kažeš da ti je dobro, budalo? To je vikao Ivan Krstitelj, to vičem ja danas tebi. Ako te ne dira, ako ideš u crkvu desetljećima, nikad se nisi pokajao za grijehe, nikad nisi naišao na ispovjed. Kaže ovdje da su ispovjedali svoje grijehe. Govorili su ih. To nije izmislila crkva u srednjem vijeku. To je Bog nadahnuo izraelskom narodu već da je to put izlječenja. Izgovoriti svoje grijehe. Kad čovjek ovog svijeta izgovara svoje grijehe? Uvijek izgovara tuđe i zato ostaje u ropstvu. Zato ostaje u tuzi. Ne može upoznati slatkoću, jer to je prva stvar. Raskrinkat laži i druga stvar, otkrit slatkoću koju možeš dobiti. Možda neko misli da je Bog sladak. Ta rečenica mi odzvanja od kad smo neki dan čitali u psalmu na zornici. Možda kao neka pobožnjačka stvar. Padaju mi na pamet više primjera. Evo, sjetite se one crnkinje, stavio sam, molim vas pogledajte ako niste, jel? To je, taj njezino iskustvo može promijeniti čovjeku život, jer ona crnkinja koja je bila, stavio sam tamo na moj kanal, zove se Immaculée ili Bažiza, iz Ruande, preživjela ona je pokolj u onom WC-u, tamo sakrivala se mjesecima, pobili su on cijelu obitelj, ona u toj borbi, u tom WC-u, unutarnjoj borbi koja je fantastično opisana, Bog je dao i dar da to dobro opiše, da bi mi mogli prepoznati sebe. U tome odlučila se ići, napustiti svoj Babilon, napustiti svoj gnjev, ropstvo gnjevu i slijediti Krista. Ona je bila katolik, išla je malena u crkvu i čula je i ušima o tome, ali poslije Bog, jer kad molila Oče naš, sjetite, ako niste gledali, onda toliko bila ljuta na ove ljude, čula ih je tamo iza ormara, kako se hvale, kako su ubili 100 ljudi. Onda je, šta je ovo, kako se neko može hvaliti da je ubio 100 ljudi, ja? Onda je došao gnjev da ih sve pobije, da ih onda kad je molila Oče naš, oprosti nam duge naše kako i mi, onda nije mogla, onda je preskakala je taj dio, nije mogla, bila je jednom više u ropstvu, više nego u ropstvu od straha, bila je u ropstvu od gnjeva i kaže da on se i tijelo mijenjalo, da je glava bolila i da je smrdila i da je, kada smo u tim ropstvima, čovjek je manje čovjek, kad živimo u gnjevu. Onda, ovo sam htio reći, na kraju, jer je išla za Kristom, divno je njezino iskustvo, na divan način priča, vidiš unutra bez osude prema ikome, kaže kad je to sve prestalo, kad je ona izašla i već tamo imala velike utjehe, već tamo kad je rekla neću ostati u ovom izmetu gnjeva, slijedit ću Krista, slijedit ću moga Krista, slijedit ću Boga, slijedit ću ovoga, evo, ne želim uvrijediti Krista kad kažem da je slon, evo, ova usporedba, puno veći je nego što je od mene, nego što je veći slon od miša, ali evo, pošto ga je slijedila, došla je, onda kaže, poslije kad je to završilo, kaže, kako je u njoj bila jedna slatkoća, žena koju su pobili sve, živio u slatkoću, sve je bilo, kaže, prije nikad nisam vidjela bi mjesec, zahvalila sam, Bože, kako je lijepo imati mjesec, kako je lijepo ova stabla, ovaj vjetar, pa ljudi, pa odnosi, pa neko me pozdravio, ne želi me ubiti, kako divno, ovako, jedna slatkoća je bila u njoj, u molitvi imala slatkoću, tamo nema u videu, njoj je Bog da je utješi, jer to je strašno, to je pakao jedan, pobili su ti sve su ti pobili, ja. Onda Bog je da jednu posebnu utjehu, da je imala jedno viđenje, to sam čitao u knjizi, nema onom videu, vidjela je duše u blaženstvu vječnom, ja. To je isto dalo jednu snagu da može oprostiti, da može, bilo je stvarno nešto, ako išta neoprostivo, bilo je to. Pada mi na pamet i Chiara Corbello, nadam se da će biti proglašena svetom kad je umirala, jer nije htjela uzeti kemoterapiju, pošto je bila trudna, nije htjela, htjela se čuvati dijete, onda kad je umirala nakon što je rodila, tumor se je raširio, onda je pitao muž, čak malo ljutit, malo provocirajući, jer bili su oboje u vjeri, ali on je prolazio svoje faze i ljutnje i svega, onda je pitao, ma je li stvarno njegov jaram sladak i breme lako? I ona mu je odgovorila, unutar vatre ovog trpljenja kušam slatkoću njegove ljubavi. Evo, to ne može biti nešto pobožnjački, to nije nešto otuđeno. To je, čovjek može kušati slatkoću Božje ljubavi. Može, evo, to je danas ako vidiš da te ispunja gorčinom ovo, da si u Babilonu, u ropstvu, u sužanstvu, evo, poslušaj danas ovaj glas istine,
počmi, jako je važno izlagati se istini, jako je važno što ti gledaš na YouTube, jako je važno što ti čitaš, da li samo stojiš ispred televizije i gledaš laži i slušaš laži ili čemu izlažeš svoje uši, čuvaj svoje uši. Preko njih nas je, sva zla ovog svijeta su došla preko uši, preko misli, preko slušanja. I to je izgleda nešto simpatično. Adam i Eva, ma gledaj kako simpatično ovaj plod zabranjeni. Evo, iz tog simpatičnog neposluha svi konclogori, sva pedofilija, sav užas ovog svijeta proizlazi. A mi nismo toga bili svjesni. To je važno, jako važno početi izlagati svoje uši istini, tražiti istinu i početi govoriti istinu. Evo, potičem te danas da tražiš od Gospodina da ti da možeš uvijek kad je početak obraćenja nekog čovjeka, kad jedan čovjek se pomakao sa ove mrtve točke svog sužanstva, da jedan od prvih koraka je dobra ispovjed. Imao sam milost zadnjih mjeseci slušati dobre ispovjedi. Kad dođe, nema filozofije, samo ti čovjek dođe i kaže jesam, to sam. Ja mu kažeš, Bog te ljubi, brate, tješi, kaže ovdje, tješite moj narod, govorite da mu je ropstvo dokončano, nema nikakve osude, samo zamisli šta je dovoljno za početi izlaziti iz ovog ropstva i početi već kušati predokus ove slatkoće Božje, evo priznati, reći, početi govoriti istinu. A istina je jednostavna, nije istina, ne znam, istina nije komplicirana. Evo recimo jedna opća istina koju malo ko prihvaća, jer nam je gorka, nam se čini, a to je da mi umiremo, da ti danas možeš umrijeti, da nemaš nikakvu sigurnost u životu, da pred smrću sve što mi radimo na ovom svijetu, ko nije usmjereno na Boga, da je sve besmisleno. I koliko ljudi prihvaća tu činjenicu, to je istina. Kako se branimo? Ma nemojte biti tako pesimistični, pa ja radim za svoju djecu. I tvoja djeca će umrijeti. Tvoja djeca će se, evo, moram govoriti istinu kao Ivan Krstitelj, će se raspadati u grobu, poješće ih crvi. I njihovu djecu, ako budu imali, i ne znam, danas moramo govoriti i ozbiljnije stvari. I reći, moja djeca, gledam u Istri, evo, ljudi imaju ta dva sina, jedan je sad puno primjera, ne mislim sad jedan je homoseksualac, drugi nema nikakvog smisla da ima djecu, još su sada iznajmljuju sve živo jer ih je malo njih naslijedilo puno. Sad kad oni umru, evo, ko će to, čije li će to biti, kaže Isus Krist onome što je rekao, večeras će se tvoja duša, evo, to je stvarnost naše, a nemojte biti tako pesimistični, ne? To je naše opiranje istini. Prihvati ovu gorku istinu, da je život besmislen i da ti umireš i vidjet ćeš malo pomalo kako se otvaraš smislu, pravom smislu, ne lažnom smislu, koji je laž, koji je skrivanje sebi istine. Ili recimo jedna pojedinačna istina, osobna istina, to da sam ja grešnik, to da sam ja, ne onako, ama svi smo mi grešnici, znate vele časa, svi mi griješimo, nego prihvatiti stvarnost svog života, da sam jadan. Evo ja kažem vama, ja, vaš župnik, sam jadan. Koliko puta glumim nekog dobrotvora, glumim nešto, prihvati tu istinu. Kaže da su dolazili Ivanu i priznavali su to. Ja sam, evo, do tada su glumili dobrotvore, rekli su ja sam lopov, ja sam ukrao. A nisam ja ukrao, aj malo promisli, vidit ćeš koliko krađa u tvom životu. Kaže nisam, i kaže, reci ja sam umišljen, a nisam ja, nikada sam pričao s jednim mladićem, da sam počeo malo u buntu je, u pubertetu, to je najnormalnija stvar da dijete je u buntu u tim godinama, ali taj bunt može ići u dobrom smjeru, to je osamostaljenje od roditelja, a može ići u glupom smjeru. Ovaj mladić za sada ide u glupom smjeru, i onda smo govorili o umišljenosti. On rekao, nisam ja umišljen, ja nisam umišljen. Svaka rečenica koju je rekao bila je umišljenost. Kad neko s 15 godina misli da je popio svu pamet svijeta, da on zna da su njegovi roditelji glupi, da je sve umišljeno u njemu, sve umišljeno, ali on kaže nisam umišljen. Evo kako može, negdje će morati udariti glavom u zid, negdje će, onda Bogu hvala kada kaže jesam, umišljen sam. Evo, to je početak izlaska iz tih laži, iz tog ropstva prema slatkoći za koju nas je stvorio Bog. Evo, diram još ova riječ slatkoća, jer znamo da se mi tješimo kad malo smo u depri, već je od milja zovemo depra, onda čime se tješimo? Čime se tješite? Evo, posebno žene, malo sladoleda, malo čokolade, malo nutelle, malo slatkoća nam treba. Evo, neki ozbiljnije idu u neku slatkoću i heroinima, kažu, Bogu hvala da nisam probao nikad drogu, ali ono što mi kažu da ima jednu slatkoću strašnu koja te, evo, ali sjetite se što kaže slatkoća kao utjeha, jel? Da puno Božja riječ govori o utjesi,
i kaže, jao vama, već imate svoju utjehu, kaže bogatašima. A kaže psalmista, kad je spoznao slatkoću Božju, kaže, utjehu otklanja duša moja. Kad malo spoznaš utjehe Božje, milosrđe njegovu ljubav, biti u njegovoj milosti, kako je to slatko, kako je to lipo, kako ti Bog vrati dostojanstvo, pa možeš reći ne onim stvarima koji te ponižavaju, možeš vladati sa sobom, kako je lipo. Tada možeš otklanjati lažne utjehe, slatkoću, a moj tako nazvat slatkoću grijeha. Kažu da svi grijesi nose u sebi jedan otrov slatkoće, osim jednog grijeha. Svi znate koji je to grijeh, koji nema u sebi nikakve slatkoće. To je prvi od svih grijeha. To je misterij kako je došlo zlo na svijet. Kažu, prvo je zavist. Ona u sebi nema nikakvu slatkoću. Svi drugi grijesi nose nešto. U njoj se samo mučiš. Ali to je slatkoća mišolovke, one pancete koja te zarobi. Utjehu, tu slatkoću odbacuje duša moja, blago onom koje to u sebi govori. Ne želim to, želim pravu utjehu Božju. To je došašće nas poziva na iščekivanje toga, na borbu za tim. I zašto, evo sad meni puno pomažu zornice, dizanje ujutro, vidio sam i drugima, danas neki su mi rekli da osjećam blizinu neba ujutro kad pjevamo psalme, kada zajedno molimo, kada posebno ujutro kad nas ništa ne smeta, nema strke, nema telefona, nema ova slatkoća divna. Zašto nas crkva više potiče? I u molitvi mi tražimo ovu slatkoću, ne neku otuđenu slatkoću, nego pravu slatkoću Jeruzalema, slatkoću Kristove blizine koja nas potiče da izađemo iz lažne, otrovne slatkoće Babilona. Amen.